Lijepi pozdrav iz studija Glas Amerike u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Iduću 5 minuta ćemo provjeriti što nam je, što se vijesti tiče, donio ovaj 19. dan mjeseca listopada. Nakon što je Iran optužio Pakistan, Britaniju i Sjedinjene Države za podržavanje pobunjeničke grupe koja je izvršila bombaški napad u iranskoj pokrajini Sistan Baluđistan, Washington i London su odbacili te optužbe. Riječ je o pokrajini koja se nalazi na iransko-pakistanskoj granici. U međuvremenu iranski predsjednik Mahmud Ahmedinejad zatražio pakistanskog predsjednika da pomogne u kažnjavanju sunitske pobunjeničke skupine poznatom pod imenom Džundala ili Boži vojnici, za koju Teheran tvrdi da je izvršila samoubilački bombaški napad u kojem su ubijena 42 Iranca, među kojima i 6 visokih zapovjednika elitne islamske revolucionarne garde Irana. Iran je optužio pripadnike Džundale da dobivaju pomoć od Al-Kaide i Talibana, iako neki analitičari sumnjaju takve veze. Pokrajina Sistan Baluđistan je poznata kao područje bez zakona, prepuno naoružanih plemenskih skupina, krijumčara drogom i sunitskih pobunjenika. U glavnom gradu Pakistana, Islamabadu, danas borave američki senator John Kerry i general David Petraeus, koji su se sastali s visokim pakistanskim dužnosnicima. Vodeća tema razgovora je ofenziva protiv talibanskih pobunjenika u južnom Baziristanu te američko-pakistanski odnosi. Senator Kerry bi trebao umanjiti napetosti između pakistanske vojske i američke vlade, koja je odlučila dati Pakistanu pomoć od 7,5 milijardi dolara za demokratsku tranziciju i borbu protiv terorizma. Međutim, pakistanska vojska i oporba tvrde da uvjeti za dobivanje pomoći zadiru u suverenitet njihove zemlje. Sjedinjene Države inače podupiru ofenzivu pakistanske vojske protiv Talibana u južnom Baziristanu, odakle su protekli dana civili masovno napuštali područje ratnih operacija. Visoki američki dužnosnici tijekom vikenda naglasili su da predsjednik Barack Obama neće donositi konačnu odluku o traženom povećanju broja američkih vojnika u Afganistanu, sve dok u toj zemlji ne bude riješeno pitanje predsjedničkih izbora i dok afganistanska vlada ne bude potpuno spremna učinkovito surađivati s Amerikom. U Kabulu se danas očekuje objavljivanje nalaza UN-ove istražne komisije koja je ispitivala validnost kontroverznih predsjedničkih izbora. Prema spornim preliminarnim rezultatima, predsjednik Hamid Karzai vodi iz 54% osvojenih glasova. Pentagon je priopćio da je prošla godina najbolja što se tiče novačenja još od 1973. kada je ukinuta obvezantna vojna služba. Razlog rekordna neuposlenost i manjak radnih mjesta u civilnom sektoru. 9,8% radno sposobnih građana Sjedinjenih Država je bez posla. Među onima starosne dobi 18 ili 19 godina čak 24%. Među muškarcima u toj dobi čitavih 28%. David Quintero se vraća u vojsku nakon što je probao civilni život. U vojsci ćete zasigurno dobivati plaću svaka dva tjedna, to je stabilan i siguran posao. Za mnoge učenike srednjih škola nekoliko godina uniform izgleda bolja opcija nego alternativa, osobito kada je alternativa nekoliko godina na maminom i tatinom kauču. Uglavnom, svi su rodovi američkih oružanih snaga ispunili svoje kvote, što je prvi put od 1973. godine. Ovoj je situaciji prethodilo nekoliko godina novačenja manjeg broja vojnika, tako da su testiranja postala manje stroga, a u vojsku su primani čak i oni koji su bili sudski gonjeni. Sada, ne samo da je sve više novih vojnika, nego su i bolje kvalificirani. Tri dana nakon što je cijeli svijet uzbuđeno gledao kako divovski balon nekontrolirano leti, praćen suzama obitelji čiji je šestogodišnji sin navodno bio u tom balonu, potvrđeno je ono u što su mnogi sumnjali. Cijela je stvar bila iscenirana. Dječak Falcon Heen nikada nije ni ušao u balon, nego se sve vrijeme skrivao na tavanu obiteljske kuće. Šerif u okrugu Larry Mary u Koloradu kaže da su sve izražirali mama i tata Richard i Mayumi Heen, koji su se sreli u glumačkoj školi u Hollywoodu i koji su izražirali čitavu dramu za potrebe njihove TV emisije, odnosno reality show. Sada se sučeljavaju s okružnicom i mogućom kaznom do 6 godina zatvora i pola milijuna dolara novčane kazne. Ovaj bračni par ima troje djece, sve dječaci, a obitelj je već jednom bila u jednoj popularnoj TV emisiji, pa se roditeljima izgleda osladila popularnost i naravno novac. Mi ne letimo, mi smo jako prizemljeni i zato ćemo biti s vama već sutra u isto vrijeme i na isto mjesto. Doviđenja.